Sportluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Dobrodošli u još jedan Sportluk, emisiju o kvalitetnijem življenju. Netko me bio upitao zašto radim te emisije, jer smo već prošli 300 epizoda kroz 6 godina postojanja, malo sam razmislio, jer nekad se ja pitam zašto ih radim. Jer uglavnom ne znate jel vas netko sluša, jel to nekom koristi i tako dalje. Ali u principu sam ponovno nakon razmišljanja došao do istog zaključka, a to je da želim sebi pokazati načine kako da si poboljšam recimo zdravlje, život, da nešto novo vidim, nešto novo naučim i onda to iskustvo podijelim sa vama drugima. Nema druge filozofije. Stoga ako imate kakav komentar, bit će mi drago da se javite, da znam da je netko s druge strane i da ne pričam zidu. Naša stranica je sportluk.com, a možete se javiti preko kontakata i stranica svih radija na kojima idemo, a to ih je 5 za sada, a to su Radio Korzo, Radio Kastav, Otok Krk, Radio Rab i Radio Gorski Kotar. Svih ih pozdravljam. Da vidimo što je to današnja tema. Vrijeme je proljetnog čišćenja. Osim stana i kuće za koje svi znamo zašto ih i kad treba počistiti, vrijeme je da počistimo i tijelo, kažu. I zato sam ja danas odlučio pričati sa energetskim cjeliteljem, zagovornikom zdravog življenja i prirodnih metoda liječenja. Čovjek se zove Neven Carin i meni je on jako drag gost i prijatelj. Nevene, nismo se dugo čuli, evo, jako sam sretan što si u emisiji opet. Dobar dan vama, Denise, i svim slušateljima i hvala na pozivu u vašu emisiju. Uvijek, dragi gost, kao što sam rekao, Nevene, zašto je potrebno čišćenje tijela? Što mi to sprljamo, s čim, kako i zašto da nam je sad potrebno čišćenje tijela? Pa, nama je uvijek u stvari potrebno čišćenje tijela, ali možda bismo mogli reći u istom trenutku duha i uma. Čišćenje tijela ja povezujem sa servisom na našem automobilu. Da li jednom godišnje svaka osoba odradi servis na svom automobilu? Pa uglavnom da. I ne desi se da čovjek to zaboravi. Recimo kad bi zaboravili napraviti i odraditi taj servis na našem autu, auto bi se pokvario, ulje bi postalo pregusto, filteri bi se začepili i jednostavno više ne bi imali svoj auto. Ali situacija je malo drugačija kada bi trebali odraditi taj upravo isti servis na svom tijelu. E onda nemamo vremena ili smo lijeni, ili sada nije pravi trenutak, ili nam je nešto preskupo. Svaki izgovor je dobar. Tako, uvijek imamo 1000 izgovora i obično taj servis na našem tijelu odrađujemo kad nam zagusti. Umjesto da svaku godinu, obično na proljeće, to je idealno vrijeme, odradimo jedno čišćenje našeg tijela. Proljeće je upravo idealno vrijeme za čišćenje, ali samo da završim ovu rečenicu prije. Mi u našem tijelu imamo krv, krvotok, a auto ima ulje. Znači mi u automobilu mijenjamo ulje, a da bi mi bili zdravi, uvijek moramo čistiti našu krv. Znači kod svakog tog čišćenja tijela ja startam sa čišćenjem krvi. To je osnova. Nakon čišćenja krvi čistimo jetru koja nam stvara upravo tu krv i bubrege koji su naši filteri. I to čišćenje bi trebalo trajati nekih 30 dana. Ako osoba ima neku ozbiljniju bolest, onda bismo čistili recimo nekoliko mjeseci. I to je dovoljno čišćenje. A dalje ste me pitali proljeće. Da, zašto baš na proljeće? Svako, recimo, to godišnje doba ima neku svoju kvalitetu, neku svoju vrijednost. I kad bi mi ljudska bića pratili te promjene u prirodi, mi bi trebali biti zdravi. Ako sad gledamo kroz prozor kako nam je vani to proljetno vrijeme, kod nas, evo tu na kontinentu, u okolici Zagreba, je vjetar. Proljeće je obično vrijeme vjetra, a vjetar nešto čisti. Evo, već je to odgovor na ono vaše pitanje. Obično padaju kiše i na ovom nekom prijelazu mi čistimo naš vrt, sadimo nešto kad dođe malo toplije vrijeme, da bismo u sljedećem godišnjem dobu, koje nam dolazi nakon proljeća, a to je ljeto, brali plodove tog čišćenja. Znači, ako imamo neku, ako gledamo sad prvo na ljudsko tijelo, ako bismo imali neku težu bolest, sadašnji period čišćenja bi donio rezultate početkom ljeta. Isto, u proljeće sve povrće koje mi sadimo na našem vrtu, rezultati su u tom nekom ljetnom periodu. Ali nakon ljeta nam dolazi jesen.
I jesen polako dolazi period, ajde imaš nešto plodova, ali je već priprema zemlje i polako dolazi period mirovanja, to jest period zime. U tom zimskom periodu mi promišljamo što bismo trebali raditi na proljeće, koje bismo to čišćenja i promjene trebali raditi. I zbog toga molitve, meditacije i slične stvari su idealne u tom zimskom periodu. Sad je proljeće došlo, ja sad više ne bih ljudima previše preporučio meditacije, nego više aktivnost, gibanje, boravak u prirodi, pokret, kao vjetar. Dobro, naravno ima i onih kojima možda meditacija i sad treba, ali postoje meditacije koje su i u pokretu, tako da se može tu naći neki balans kako kome treba. Da, tu ima više oblika meditacije, ta meditacija u pokretu, planinarenje, isto idealna priča. Ali pričamo o tim radnjama kada ih radimo u većem broju nego normalno. Da, da. Ne, kako se najbolje čistimo? Možemo li održavati imunitet čišćenjem i travama? Pa imunitet možemo održavati ljekovitim biljem i raznim tim metodama čišćenja. Vi, Denis, dobro znate da ja volim djelovati sa više strana odjednom. Zbog čega? Pa zbog toga jer brže dolazimo do rezultata. U današnje ovo užurbano doba mi volimo jako, jako brzo dolaziti do rezultata. I ljudi nemaju vremena čekati 7 dana da bi se izliječili iz neke bolesti. Nekada kad smo imali recimo gripu ili upalu grla ili upalu pluća, pa mi smo po 7 dana imali temperaturu i bili smo u krevetu. Sada je došlo to ubrzano doba, ubrzane bolesti, iako smo 3-4 dana u krevetu, već je neki veliki problem. Ali u stvari to je sa jedne strane odmor ljudskog tijela i postojanje, svemir, univerzum ili kako ga god mi zvali, Bog nam poručuje stani malo na loptu, temperatura i to stanje ti je došlo da se smiriš malo, opusti se i nakon 7 dana kreni dalje. Žalosno što se dopuštamo da nas tako neke stvari umire, da ne možemo se sami umiriti. Nevjerojatno je, samo da ćemo jednu zasvirati, pa imam još neka zanimljiva pitanja. Može. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Još uvijek smo u emisiji Poriluk, evo danas pričamo o proljetnom čišćenju, gost mi je Neven Carin. Nevene, još si na liniji? Tu sam. Evo, zadnje što sam pitao, možemo li održavati imunitet travama, a moje dopuna tog pitanja je, možemo tako ako to ne radimo i na psihičkoj stabilnosti, kako da napravimo balans? Da, balans je uvijek bitan između psihe i imuniteta. Odgovor bi moj bio možemo i ne možemo u istom trenutku. Moramo razumjeti da ta psihička stabilnost je jako bitna. U tijelu postoje dva sustava, simpatikus i parasimpatikus. Kada jedan sustav radi, drugi sustav ne može raditi. On je u mirovanju. To znači u prijevodu na pučki rječnik, kada smo pod stresom, imunitet nam se ne diže, on je u padu i stres raste. Kada stres je na dnu, raste imunitet. Znači, da bismo bili zdravi, da bismo imali taj visoki imunitet, morali bismo na neki način riješiti taj naš stres. I zato je bitno ovo neobično doba življenja naći neku stvar koja vas veseli. Jer smisao i ovog života je da budemo sretni. Mi radimo razne poslove, u konačnici da bismo bili sretni. Radimo ovo, ono, putujemo, sve se to radi samo te jedine stvari da budemo sretni. Nekad je dovoljno da sjednemo po stablu i da budemo sretni. Može. Da ne trčimo to kolo, da tražimo sreću. Može. To je idealno, pa većina svetaca i velikih duhovnih učitelja je doživjelo spoznaju ispod stabla, da li masline, da li nekog drugog stabla, ali to je zanimljivo, stati, sjesti, malo mirovati i u toku mirovanja, to je jedan oblik meditacije, imunitet nam raste, stres nam pada. Ima i onaj što mu je pala jabuka na glavu onda. ali jabuka je pala, ali ideja je došla. Ideja je došla, da. Nevene, osim čišćenja tijela, koliko je bitno da čistimo ono što mislimo i govorimo i čitamo na kraju krajeva? Pa to je jako bitno. Tijelo je, misao je energija. I većina starih mudraca je rekla, ono što ti misliš, ti postaješ.
Znači, kad izgovorimo neku riječ ili recimo kada imamo neku misao u glavi, ta energija nekuda ide. I ta energija privlači slične energije. Znači, ne moraju biti iste, ali slične. I sad zamislite osobu koja po cijele dane u ovo neobično doba, u zadnje 2 godine, gleda televiziju i prati te ružne statistike i slične stvari. Njemu dolaze stalno u misli jako loše i negativne stvari i energije. Sa druge strane, imali smo B varijantu ljudi koji su to prekrasno vrijeme unazad 2 godine iskoristili za planinarenja, za boravak u prirodi. I ti ljudi u svoju misao, u svoje energetsko tijelo, a kasnije u fizičko tijelo, privlače dobre stvari, zdravlje, prirodu, ljekovito bilje, čak i upoznavanje novih ljudi i druženje sa novim ljudima. Ja sam bio par puta na Velebitu, poznao sam fenomenalne ljude, kao da je to druga država, drugi svijet. Onda se spustim u neki grad, svi zabundani, nose maske, kao da je opet neki drugi svijet. Zanimljiva, misao je izuzetno bitna, znači misao čovjeka određuje vašu budućnost, vašu sudbinu. Ponekad se to može desiti jako brzo, u jednom brzom periodu, ali kod većine ljudi misao određenog perioda manifestira se u budućnosti. Znači, ako smo imali loše misli godinu dana, sljedeća godina ili ona za 2 godine će nam biti takva kakve smo imali misli. Da, vjerojatno će se to odraziti ili na zdravlje ili na neki drugi aspekt života. Naravno, ako su bile loše misli, prisutan je stres, ako je prisutan stres, nema imuniteta. U tom slučaju došao sam do jednog zaključka da je najvažnije umiriti ljude. Čim mi osobu umirimo, prirodni imunitet raste i bolesti nestaju. I tom prilikom sam napravio jedan zanimljiv pripravak, ja ga zovem sretan dan. Taj sretan dan, biljne kapi su to i čaj, umiruju ljude, ali u istom trenutku im dižu energiju. E to je jako bitno, da čovjeku, ne samo da ga umirimo, onda mi je on umrtjen, nego ga treba dići, znači dići tu prirodnu energiju, lagano osobu umiriti i onda bi trebali biti zdravi. Ako nema stresa, prirodni naš imunitet, bez ikakvog dizanja imuniteta, raste. To je u stvari najvažnije. Ako imamo imunitet, možemo se oduprijeti svim bolestima. Upravo sam primio tvoj paket čistilica, tiktura, ili ne znam kako ih nazivaš, oprosti ako ne znam. Biljne kapi. Biljne kapi, znači tinkture, danas sam dobio taj paket koji si mi poslao neki dan, pa se zahvaljujem. Možeš mi reći koje su ovo bočice, evo, tako da ljudi čuju i kako ove tinkture u stvari djeluju, te biljne kapi. Da, pa evo, vama sam poslao, Denis, jedan fenomenalan paket za čišćenje i regeneraciju tijela. U početku današnjeg razgovora pričali smo, sad je proljeće. Znači, idealno vrijeme za čišćenje tijela. Čak i tradicionalna kineska medicina govori da je proljeće idealno vrijeme za čišćenje tijela. Poslao sam vam biljne kapi krv, to smo pričali, najvažnije je očistiti krv. Ako nam je krv zdrava, čista, prohodna, onda smo i mi zdravi. Krv nam ide po svim organima u tijelu, znači ne postoji ni jedan organ gdje krv ne prolazi. Zato sam vam poslao biljne kapi krv, ali one same su nedovoljne bez čišćenja jetre. Druge biljne kapi imate tu čišćenje jetre. Znači, zajedno biljne kapi, jetra i krv rade taj detoks tijela, to čišćenje tijela. Ali vi puno radite i onda sam morao dodati biljne kapi od gloga. Za glog se govori da je to lijek protiv starenja. Tako da vi, Denis, imate izuzetan lijek protiv starenja, regeneracija srca i svih srčanih bolesti. Znači, svi ljudi koji imaju srce, srčane bolesti, aritmije, bili na operaciji srca ili bilo koji problem sa srcem, u cijelom svijetu, ne samo kod nas, se koristi glog. I ovaj glog koji ste vi dobili je izuzetan, jer se te biljne kapi rade 1 godinu. U proljeće se sakuplja list i pup, cvijet gloga, a u zimi sakupljamo plod, crveni plod od gloga. I zajedničkim maceriranjem nakon 1 godine mi dobijemo izvanredan pripravak biljne kapi od gloga. I mislim da ste vi još dobili 4. biljne kapi za želudac. Točno.
to smo poslali biljne kapljice želudac standardne, znači kod gastritisa, kod želučanih problema, kod osjećaja težine u želucu, čak su odlične kod putovanja, znači kad nam se povraća klincima, kad se povraća, kad se daleko putuje sa autom, jako dobro pomažu, jer je jedan od tih sastojaka i menta, džumbir, koji su za takve stvari idealni kod dalekih putovanja. Evo, još jednom se zahvaljujem Nevene, kao što ste čuli, dobio sam godišnji servis kod Nevena Carina, ako vas zanima te njegove biljne kapi i sve detalje o tome možete pročitati, ja ću staviti sutra emisiju na poriluk.com ovu i dolje će vam biti kontakt od Nevena. Nevene, sad ćemo još jednu zasvirati pa idemo u treći blok da pričamo malo o elementima. Može. Poriluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Još uvijek smo u poriluk.com emisiji, evo jedan zanimljiv razgovor o čišćenju tijela. Nevene, koliko smo se u stvari udaljili od elemenata koji čine život i kako im se opet vratiti? Ha, od tih prirodnih elemenata od kojih se sastoji naše tijelo i koje smo učili svi u osnovnoj školi, a to je zemlja, voda, vatra, zrak i eter koji ih povezuje ili ti Bog, stvoritelj, univerzum, dosta smo se udaljili sa ovim, ajmo to nazvati, modernim načinom života. Iako ne krivim ja moderan način života, jer mi ljudska bića imamo pravo odabira. Ponekad smo uvučeni u taj moderan način života, ali mogućnost izbora je pred nama i uvijek možemo se vratiti na taj ispravan način življenja. Ali Nevene, prosi, samo bite malo bi replicirao na ovo što si rekao. U principu imaš pravo, da, ali je vrlo teško i vrlo je, kao bi rekao, plivanje protiv struje, jer postoji jedan određeni tendencija, jedan određeni način na koji se živi. Sad da ti odeš, ako nemaš, recimo ti jesi na selu i ja sam trenutno živim na selu, ali jednostavno nije samo tako otići negdje, da li možeš, da li smiješ, da li imaš posao. Ima hiljadu pitanja na koje tu treba prije toga odgovoriti, tako da nije baš da možeš, da je samo stvar tvog izbora, slažem se da je, ali postoje jako velike ograničavajući faktori, a jako velika poplava onoga što te tjera u drugom smjeru. Točno, ali ajmo prvo od tih nezdravih navika. Otrov u malim količinama nije štetan. Dobro. Znači, mi ovo moderno doba da smo malo u tom svijetu, ne previše, otrov u malim količinama ne šteti, znači nas to on ojača. Dobro. S druge strane, trenutno mi to zovemo moderan način života, ali imali smo mi neprilika u svakom stoljeću. I u 15. 16. i kuga, i inkvizicija. Znači, da sad ne nabrajam stoljeća, znači u svakom stoljeću smo imali neki problem. Nekim ljudima je bilo dobro, nekim ljudima je bilo malo lošije. E sad, dobro. Tu je bitna stvar naša svjesnost. Da mi sa svojom svjesnošću odlučimo koja stvar je za nas dobra, a koja stvar je za nas loša. Čemu se mi više priklonimo, čemu se mi manje priklonimo. To je sad stvar prioriteta u vašem životu. E sad, sigurno vaši slušatelji se pitaju kako da sad mi znamo u ovom modernom življenju što je za nas dobro, a što je loše. E, to je dobro pitanje. E da, to znači i većina ljudi me to pita. Kako da znamo da je to dobro ili loše? Jednostavno, to znate po svojim osjećajima. Kako se vi osjećate u nekoj situaciji sa nekim čovjekom? Znači ja čim dođem u razgovor sa nekim čovjekom, ja vidim sve o tom čovjeku u sekundi. Moje tijelo, moja duša mi odmah daje odgovor. Kao i kad dođete kod nekoga u goste ili kad kupujete neku kuću, može biti vila to, ali vi se osjećate hladno u toj vili, nelagodno, nije to za vas. S druge strane, može biti mala drvena kolibica gdje se osjećate toplo, fenomenalno, energija struji, sve je lijepo. To ne znači da je svaka vila loša. Ima i prekrasnih vila koje struje sa pozitivnom energijom gdje se vi osjećate jako lijepo. Znači, i obrnuto. I obrnuto, da. Znači, stvar je da vi trebate naučiti osjećati. To mi kao ljudska bića smo izgubili. Tu se odmah vezujemo na tih pet prirodnih elemenata koje smo učili svi u osnovnoj školi, koje smo svi zaboravili, a upravo od tih pet elemenata se sastoji naše tijelo. Zemlja, fizičko tijelo, nešto materija, čvrsto. I zemlja nam je upravo zadužena za obitelj, dom, prijatelje i novac, materiju. Ako nemate dovoljno novca u životu, elemenat zemlje u vašem tijelu nije u harmoniji. Sasvim jednostavno. A mi na seminarima učimo kako se on uravnotežuje. Dalje imamo elemenat vatre.
Ako smo nevidljivi u svijetu, u razredu, u školi, na fakultetu ili na poslu, nitko nas ne primjećuje. Znači, elemenat vatre nam je jako nizak. S druge strane, nije ni dobro da imamo previše elementa vatre. Onda postajemo arogantni, kao neki šefovi, direktori. Znači, ključ je u harmoniji. Dalje imamo elemenat vode, koji je zadužen za naše osjećaje, i imamo elemenat zraka, sad je proljeće, sve puše, puno je zraka, koji nam je zadužen za naše misli. Ljudi koji imaju previše misli, sad bi trebali otići vani i biti na tom vjetru da ih on dobro ispuše. Da se malo izluftaju. Da se izluftaju, da vjetar ispuše misli. To izgleda ovako sa neke strane dosta smiješna metoda, ali metoda funkcionira. Ja radim sa starim drevnim metodama koje sve funkcioniraju i zbog toga su mi se jako dopale. Gdje mi vidimo kod čovjeka rezultat kroz jako brzo vrijeme. Meni dovoljno. Dobro, vrijeme je da spomenemo da su sad na redu dva elementa koja se kod tebe može seminar pohoditi, što ja jako volim i nadam se da ću uskoro, ako ne na ovom, da ću uskoro imati priliku opet biti, nisam dugo bio. A to su vatra i voda. Tako je. Što ćemo reći danas o tome, a da već nismo rekli? Pa ono najvažnije, elemenat vatre, seminar 19.3., proljetni ekvinocij kada su nam energije najjače. Seminar je fenomenalan jer učimo kako hodati po žeravici na 1000 stupnjeva. Zašto hodati, ljudi se sigurno pitaju, zato što su na stopalu akupunkturne točke, meridijani. Kada stanemo na tu žarenu žeravicu, naše tijelo se stimulira, svaki organ dobije puno energije i nestanak bolesti i tegoba kroz jednu sekundu nije čudo, nego normalna pojava. Na tom seminaru dolaze mi ljudi iz cijeloga svijeta, evo iz Afrike su mi bili, Naomi iz Južnoafričke republike i Patris iz Meksika, znači iz cijelog svijeta ljudi dolaze vidjeti taj seminar, doživjeti taj seminar i dolaze zato što su po preporuci došli, jer su njihovi prijatelji imali rezultate. Rezultati, to je najvažnija stvar. Često znam javno objaviti rezultata i na mojoj službenoj web stranici u galeriji su rezultati ljudi koji su bili na seminaru. Nakon tog seminara ljudima se zna poboljšati financijska situacija, zdravstvena situacija, ljubavna situacija. Znači, mi radimo tog dana na tom njihovom problemu gdje su ljudi slabiji. Ono što mi se čini, Nevene, da možda tu dosta utiče to što se rješavamo nekakvog straha, znači ne samo straha oko te vatre na koju ćemo zagaziti, nego straha samim tim rješavamo i strah općenito, jer što, kako bi rekao, kako i ti kažeš na seminaru, ako možeš hodati po vatri, možeš sve, koliko god smiješno zvučilo, evo, zaista sam se uvjerio da je to tako i ne samo po sebi, nego evo, bila moja mama koja se plaši jer je imala povredu koja se ticala vatre i vruće vode, treći stupanj opeklina prije, ne znam koliko, 20-30 godina. Rekla je da ona ide samo meni pravi društvo, ali na kraju je šetala po toj vatri 3 puta. Da. A gledajte, ja imam često obitelji sa malom djecom. Najmanje dijete imalo 5 godina. Najstarija osoba 85 godina. Trudnice su mi bile na seminaru. Ljudi koji su imali novu mladu kožu ljubića su na stopalu. Ljudi koji su imali kontaktni dermatitis na stopalu pa su uspješno prošli. Znači, nije stvar u težini čovjeka, problemu ili mladosti ili tankoj koži. To je jedna velika priča gdje mi kroz naše pripreme pričamo o životnim problemima, pričamo o strahovima, pričamo o stvarima kojih bi se željeli riješiti i na kraju dana te stvari i rješavamo sa elementom vatre koji je najjači element. A šta je sa sljedećim danom i elementom vode? Elemenat vode je isto dosta bitan, on nam je zadužen za naše emocije. Tog dana odlazimo u Park prirode Žumberak, Samoborsko gorje i cijeli dan radimo sa elementom vode. Znači, kupamo se u izvorima tople vode, to malo ljudi zna da postoji na ovom području. Obilazimo slapove, ispod slapova radimo ceremonije i molitve za čišćenje našeg duha, ne samo tijela, nego duha i uma od raznih negativnih energija. Radimo svetu vodu. Tako da jedan dosta zanimljiv, intenzivan dan, ljudima dosta, pa u rangu sa vatrom. Svaki elemenat mi je dosta zanimljiv, ne mogu sad izdvojiti vatre bolje od vode. Svi elementi su dobri. Recimo, svake godine u 6. mjesecu na piramidi Rtanj održavam svih 5 elemenata. I
to je dosta zgodno za svakog čovjeka, dovesti u harmoniju svih pet elemenata. A vidio sam nekoliko puta i najavljivao sam nekoliko puta taj tvoj seminar, nažalost, eto, nikad nisam uspio doći do tamo, ali eto, nadam se da ću kad tad doći. I na to, na vatri sam bio, na vodi još nisam bio, vidiš, i na vodi još nisam bio. Nevene, nama je emisija polako curi kraju. Htio bih te pitati, imaš li nekakvu poruku, još jednom da se vratimo na ovo proljetno čišćenje i na kvalitetu življenja, imaš nekakvu poruku ljudima za kraj? Pa moja poruka je uvijek budite u harmoniji sa životom. Nemojte biti ni prejaki ni preslabi, jer čovjek kad ima harmoničan život, uvijek ima kvalitetan i dobar život. Jednom godišnje odradite to čišćenje tijela, očistite svoju krv, jetru i bubrege i ne bi trebalo doći do nijedne bolesti. Budite što više u prirodi, pokušajte jesti što zdraviju hranu, i evo, to je najveća moja poruka. I pokušajte čitati dobre vijesti, a ne ove loše kojih smo puni. Da, eto, to je jasno isto biti, misli nam moraju biti pozitivne. Ima jedna stara tehnika, kad čovjek ima jednu negativnu misao, kad ju osvijesti, brzo zamisli tri dobre misli. Ako to uspijete, život vam bude lijep. Dobro, Nevene, evo, naš gost danas je bio Neven Carin. Ako vas zanima nešto ovoga što smo pričali, na poriluk.com stranici ću ja staviti ovu emisiju da ju možete ponovo preslušati ako želite, ali i sve kontakte, tako da možete se Nevenu obratiti direktno preko poriluka. Nevene, hvala ti na gostovanju, uvijek dragi gost, i nadam se da se uskoro vidimo, nismo zaista dugo. Hvala vama, Denise, na pozivu. Lijepi pozdrav vama i slušateljima. Ćao, pozdravi obitelj. Hvala također. Poriluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Dnevna doza pozitive. Poriluk.com. Svakog ponedjeljka uvečer. Poriluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer.